15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, kreni. 150, desni 5, 80, lijevi 2 dugi, na desni 5, na lijevi 5, na desni 5, 150, desni 2 minus dugi, 100, desni 4 plus, 80, desni 5, na lijevi 3 plus, na desni 3 dugi, na lijevi 3 puta 3, na lijevi 5, 30, desni 4 plus, 80, lijevi 5, na desni 5, 30, lijevi 4 plus, 50, desni 4 plus, na lijevi 4, na desni 1 plus dugi, 100. Desni 4 plus, na lijevi 4 plus, 30, desni 4 dugi, na lijevi 4 dugi, 50, lijevi 5 minus, 30, desni 4, 30, lijevi 3 puta 3 dugi, na desni 4, na lijevi 5, 50, desni 4 puta 2 dugi, 30, lijevi 4 plus dugi, 50, lijevi 4 minus, na desni 4, 100, desni 1 pazi, 150, lijevi 5 minus, na desni 5, na lijevi 5, 80, lijevi 5 minus, na desni 5, 100, desni 5, na lijevi 5, 50, šikana, ulaz lijeva, 100, lijevi 5, 100, lijevi 4 plus, na desni 4 dugi, na lijevi 3 minus dugi, 80, desni 5 minus, na lijevi 4, na desni 4, 150, šikana, ulaz lijeva, hupser na 100, lijevi 4 minus, na desni 4, na lijevi 4 plus, na desni 5, 150, lijevi 5, na desni 5 minus, 80, desni 5 minus, na lijevi 5, 50, lijevi 4 plus, nizbrdo krstići 100, lijevi 4 plus, na desni 4 dugi, na lijevi 4 puta 2, 50, desni 4 dugi, 100, šikana, ulaz desna, 80, lijevi 4, na desni 4 minus, na lijevi 3 plus, na desni 5, 50, desni 5 minus dugi, na 50, desni 5, na lijevi 4 minus,
Na desni 4 plus, 80. Desni 5 minus, 80. Desni 1, pazi. 150. Lijevi 3 minus, na desni 4 dugi. Na lijevi 4, 50. Lijevi 4, 80. Desni 4, na desni 4 minus, 50. Desni 4, 50. Desni 4, na lijevi 2 dugi, dugi. To, bravo, našla si se. Na desni 5, 80. Desni 5 minus, na lijevi 4 plus, 80. Lijevi 5, na desni 4 dugi, na lijevi 5 minus, 30. Desni 4, na lijevi 4 plus. Cilj na lijevi 5. Kako je ovo bilo? Brzo, a vidit ćemo sada. Vrijeme.